Hvala Allahu dželešanu koji nam je omogućio da dočekamo još jedan mjesec Ramazan. To je velika prilika da se okitimo Božjom milošću, Božjim oprostom i da zaslužimo Božju nagradu. Stoga iskoristimo mjesec Ramazan kako bismo upotpunili sve vjerske propise polazeći od posta, namaza, zekata i svih obaveza koje su u ovom mjesecu propisane. Veličajući svevišnjeg Allaha dželešanu i zahvaljujući mu na svim nimetima i blagodatima kojima nas je obdario. Prilika je to koja se ne propušta jer mjesec Ramazan je vrijedniji od 1000 drugih mjeseci, stoga 83 godine života jedan je Ramazan. Iskoristimo to u želji da nam svevišnji primi naša dobra djela i da nas, ako Bog da, inša Allah, nagradi za sve ono što ćemo raditi u nastupajućem mjesecu Ramazana. U to ime Ramadan Kerim Mubarak. Hvala Allahu, Islamska zajednica Hrvatskoj dočekuje spremna nastupajući mjesec Ramazan. Svi naši prostori bit će zastupljeni maksimalno sa svim programima koji se provode u mjesecu Ramazanu. Zato smo morali angažirati dodatne snage, što bi se reklo. Dobili smo 4 hafiza iz Turske, dobili smo 6-7 studenata iz Sarajeva koji će, ako Bog da, pored naših imama, molima, vjerušitelja i vjerušiteljica, učiti mukabele, klanjati namaze, držati predavanja i probati zajedno sa našim vjernicima diljem Republike Hrvatske da upotpunimo sve propise koji su vezani za ovaj mjesec nastupajući. Zajednički iftari, druženje omladine, druženje naših hanuma, sve je to uvršteno u programe koje smo usvojili na predramazanskom susretu koji je prošli tjedan organiziran u Islamskom centru u Rijeci. Sretan sam da mogu kazati da zajednica dočekuje spremno nastupajući mjesec Ramazan. Vjera je vezana i za domovinu. Domovina je vezana za vjeru. Poslanik kaže hubbul vetani minel iman. Ljubav prema domovini je pola vjere. U tom kontekstu svaki Bošnjak, svaki građanin bilo koje zemlje, u ovom slučaju govorimo o Bosni i Hercegovini i danu neovisnosti koji je sutra, svakako da želim poduprijeti priopćenje koje je izdao Rijasat Islamske zajednice koju potpisuje vrhovni poglavar Reisul Ulema, u kome se zahtijeva od međunarodne zajednice i svih političkih subjekata u Bosni i Hercegovini da se osigura mir i stabilnost Bosni i Hercegovini, kako uvijek, ali posebno u mjesecu Ramazanu, da ne dođe do nekakvih incidenata i da se ovaj mjesec Božje milosti ne oskrnavi na bilo koji način. Nadamo se i očekujemo da će tako biti.